nisi više rob, nego sin. A ako si sin i baštenik si po Bogu. Galačanima 4. poglavlje 7. redak. Postanite sinovi Božji i su baštinici Kristovi. Galačani su bili obožavatelji idola, ali kad su im apostoli propovijedali, radovali su se vijesti koja im je obećavala oslobođenje od robovanja grijehu. Pavao i njegovi suradnici navještali su opravdanje vjerom u Kristovu žrtvu pomirenja. Prikazali su Krista kao onoga koji je, vidjevši bespomoćno stanje ljudskog roda, došao izbaviti muškarce i žene tako što je živio u poslušnosti Božjem zakonu i platio kaznu za neposlušnost. I u svjetlu križa mnogi koji nikad prije nisu poznavali pravog Boga počeli su shvaćati veličinu očeve ljubavi. Tako su Galačane poučili temeljne istine o Bogu Ocu i Gospodinu Isusu Kristu, koji je sam sebe predao za naše grijehe, da nas izbavi od sadašnjeg pokvarenog svijeta u skladu s voljom Boga Oca našega. Prihvaćanjem vjere primili su Duha Božjeg i postali po vjeri sinovi Božji u Kristu Isusu. Galačanima 1. poglavlje 3. i 4. redak, 3. poglavlje 2. redak i 26. redak. Pavlov život među Galačanima bio je takav da je poslije mogao reći: postanite braćo, molim vas, kao ja. Galačanima 2. poglavlje 12. redak. Njegove su usne bile dotaknute žarom sa žrtvenika i on se mogao izdići iznad tjelesnih slabosti i prikazati Isusa kao jedinu nadu griješnika. Oni koji su ga čuli znali su da je bio s Isusom. Obdaren silom odozgo, bio je sposoban usporediti duhovno s duhovnim i rušiti sotonine utvrde. Njegov prikaz Božje ljubavi, kako se očitovala u žrtvi njegova jedinorođenog sina, lomio je srca slušatelja i mnogi su pitali: što moram učiniti da se spasim? Križ nas dovodi bliže Bogu, miri nas s njim. Nepokolebljivom sućuti očinske ljubavi, Jahve gleda na stradanje koje je podnio njegov sin, da spasi ljudski rod od vječne smrti, i onda nas prihvaća u ljubljenome. Božji mir i blagoslov želim vam svima u novom danu.